Bibliodrama u nastavi vjeronauka prema tekstu fra Vlatka Badurine objavljenom u Djakovenziji 1994. godine. Što je bibliodrama? Sadržaj same riječi ukazuje na biblijsku dramu. Bibliodrama je pokušaj da se simboličkim govorom i simboličkim slikama omogući novi pristup biblijskim događajima. Biblijski događaj i zgoda će poprimiti obojenost konkretnog čovjeka, njegove biografije i njegove društvene stvarnosti. Što je važno u bibliodrami? Biblijski tekst i razgovor sa sudionicima. Koji je cilj bibliodrame? Dublji uvid u vjernički stav. Ovaj način rada želi očitovati ono što u čovjeku živi. Kako to postići? Očitovanje se događa izborom osobe ili predmeta identifikacije i zauzimanjem mjesta u prostoru u kojem se odvija bibliodrama. Očitovanje se nadalje događa i razgovorom između sudionika i voditelja. Koraci bibliodrame. Čitanje biblijskog događaja, skupljanje uloga, ponovno čitanje, inscenacija biblijskog događaja, prvi krug pitanja, voditeljev razgovor s pojedinim sudionikom, scensko prikazivanje, stanka, razmjena iskustva, vrednovanje iskustva. Nakon što su sudionici upoznali ciljeve i način rada, biramo biblijski događaj, zgodu pomoću koje ćemo primjeriti tijek radnog procesa bibliodrame. Na ploči ili na papiru ispisuju se akteri događanja, osobe i njihove uloge. Uloge mogu biti i izmišljene, osobe koje zamišljamo da su bile prisutne u određenom biblijskom događaju, a nisu u tekstu navedene. Drugo čitanje svakome pruža mogućnost da se i osjećajno još više približi događanju, da se svatko što bolje unese u priču, te da pronikne koja bi mu uloga u sadašnjem trenutku najbolje odgovarala, odnosno koja mu je najbliža. Za one koji se ne mogu odlučiti, još ima vremena. Voditelj oblikuje prostor za pojedine nositelje uloga. Kome je uloga jasna, ide na svoje mjesto, drugi oklijevaju i sklanjaju se. Svakome treba dati vremena. U tišini svatko treba pronalaziti svoju pravu ulogu i odgovarajuće mjesto. Tko misli da istodobno može biti na dva mjesta, neka izabere ulogu koja trenutačno u njemu najjače djeluje. Voditelj svakoga pita za ulogu za koju se konačno odlučio. Važno je da svatko zna svačiju ulogu. Voditelj na ovaj način sa svakim stupa u kontakt. Ovaj prvi razgovor je važan za kasnije korake. Voditeljev razgovor s pojedinim sudionikom. Nakon što svatko zna svoju ulogu, voditelj se u tišini odlučuje s kime će započeti razgovor. Ovaj razgovor bi trebao sudionika pripremiti i pojasniti mu njegovu situaciju i izbor uloge. Važna su pitanja: tko si, koji su osjećaji prisutni, kako si se odlučio za ovu ulogu, kako vidiš druge, koja su tvoja pitanja. Razgovor unutar bibliodrame ima duboko djelovanje. Vrijeme posvećeno jednom sudioniku djeluje i na druge. Umjetnost je ne ići u razgovoru previše u širinu da se ne izgubi na dubini. Bibliodrama želi potaknuti proces ostvarivanja samoga sebe. Tko sam u svojim vjerskim odnosima, kako me drugi doživljavaju? Bibliodrama nam želi pomoći pronaći događanje u nama ili u grupi i pokrenuti nas. Ovdje je posebno važno moći u čovjeku identificirati pomak koji se počeo događati i njega imenovati i poticati. Svako prikazivanje scene odvija se različito i zahtjeva drugačije pomake. Redovito se nakon sat i pol
prekida rad uz odgovarajuću stanku u razredu, naravno, nakon kraćeg vremena. Izmjenom iskustva, nakon bibliodrame i svih ovih koraka, želi se više toga postići. Prije svega trebaju doći do riječi oni koji su najviše radili, odnosno oni koji su sudjelovali. Međutim, u ovoj fazi događanja treba dati mogućnost i onima koji nisu izričito radili, ali su intenzivno bili prisutni, da i njihova iskustva dođu do izričaja. Od velike pomoći može biti izricanje vlastitih iskustava. Tu spoznamo i otkrivamo koliko smo različiti i koliko drugačije doživljavamo. U interesu je svakoga doživjeti iskustvo zajedništva. Ta nas izmjena može dovesti do nove svijesti vjere. I u bibliodrami je važno vrednovanje. Vrijednost vrednovanja sastoji se u tome da svatko postane svjestan što se i je li se što dogodilo, odnosno da svatko postane svjestan svojih vjerskih iskustava i da se s njima suoči. Jedna od osnovnih namjera bibliodrame jest da svi sudionici budu u pokretu, u unutarnjem i vanjskom micanju. Tek kad djelujemo i kad smo u pokretu, pokaže se što u nama živi i što je u našoj svijesti djelatno. Iskustvo iz razreda. U 5. razredu radila sam s učenicima bibliodramu na temelju biblijskih tekstova u kojima Isus ozdravlja. Jedna djevojčica je kao ulogu izabrala žena na biciklu. Učenici nisu uopće reagirali na tu ulogu. Bilo mi je pomalo čudno kako to da se ne pitaju kakva je to uloga ili da se ne smiju na takvu ulogu. Kasnije u razgovoru djevojčica je rekla kako je nju Isus spasio. Ostali učenici su u završnom dijelu, vrednovanju, ispričali kako je djevojčica prije nekoliko dana pala s bicikla na cesti i da je skoro nastradala. Bile su ovo postavke bibliodrame kad se govori o njoj kao sredstvu katehetskog djelovanja. U razredu, to jest vjeronaučnoj nastavi, slične su postavke bibliodrame, ali se tijek može prilagoditi mogućnostima izvedbe, dobi učenika i potrebama učenika. Dobrobiti bibliodrame u vjeronaučnoj nastavi su višestruke. Uvjerite se sami i javite iskustva iz razreda.